olakšati rad buduće izgradnja prihvatnog centra za migrante u Dobrom Dolu i kakva je situacija sa pritiskom migranata u toj upravi? Pa, o pritisku smo govorili i prije dva dana u Karlovačkoj policijskoj upravi. Pritisak ne određujemo mi, pritisak određuju globalna kretanja i mi prije svega zbog naše javnosti da bi zapravo građani shvatili pred kakvim izazovom se nalazimo, moramo govoriti o tome da je na svim rutama, pogotovo na ovoj na kojoj pripadamo mi, dakle istočno-mediteranskoj ili onoj koja nam dolazi sa prostora Zapadnog Balkana, više struko povećan broj izbjeglica. Dakle, nije to situacija koju bi mi htjeli, ali to je situacija sa kojom se suočavamo. Ono što je činjenica, kroz ovo vrijeme, 2015. 2016. godine do danas, migracijski pritisak nije prestao i vi kao novinari koji prate rad policije sigurno možete potvrditi da mi nikad nismo govorili da će ovo pitanje prestati i ovaj problem, izazov sa kojim se suočava cijela Europa, da će prestati odjednom preko noći ili u nekoj doglednoj budućnosti. Mi jednostavno imamo činjenicu da milijuni ljudi iz Afrike i sa Bliskog istoka žele doći u Europu zbog toga što tu vide neku budućnost za sebe, za svoje obitelji. A hrvatska policija je ta koja zapravo i Ministarstvo unutarnjih poslova rukovodi sa, upravlja sa tim procesom. U sve to, kroz ovakav način upravljanja migracijama, mi smo uspjeli ostvariti uvjete i uvesti Hrvatsku u Schengensku zonu. Međutim, i tada i tu noć kad smo slavili ulazak u Schengen, rekli smo, ja osobno, da migracije nisu prestale biti izazovi, da možemo očekivati izazove u budućnosti. Ono što je specifičnost našeg načina suočavanja jeste da smo pokazali jednu fleksibilnost, dakle mi nemamo statične ni snage, ni objekte, jer znamo da se migrantska populacija uz pomoć krijumčara, ove godine smo ih uhitili preko 850, dakle rekordan broj, a ti lanci krijumčarski se zapravo su stacionirani ne izvan Hrvatske, već i izvan Europe, i uvijek će naći neke ljude, među njima i naše državljane, kao što vas redovito izvješćujemo, koji su za ne male novce spremni raditi protiv interesa svoje države. Međutim, mi smo tu. Što se tiče ovog pritiska koji je trenutačno i zapravo stalno, ali sad je u povećanju u Karlovačkoj županiji, mi smo i imali i organizirali sastanak i sa županijskim vodstvom i sa vodstvom gradova i općina iz tog kraja i mislim da smo se, ne da mislim, nego sam siguran da smo se zapravo u toj otvorenoj razmjeni mišljenja sporazumili. Ukoliko hoćemo taj proces bolje kontrolirati s obzirom na povećane brojeve, ukoliko nam je interesu, a u interesu nam je ne samo realna sigurnost koja nije bila dovedena u pitanje, već i ona percepcija sigurnosti, dakle ukoliko je, a je u interesu svih da se ti migranti na neki način izmjeste iz središta gradova, parkova, onda treba naći prostor, a mi smo ga zajednički našli, locirali na područje bivše vojarne iznad Krnjaka. Mislim da je to objekt u kojem mi možemo provoditi sve one administrativne zadaće koje moramo i u skladu sa europskim zakonom i u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom, a s druge strane stvoriti uvjete da naši građani to što manje osjete. Hrvatska je država sa najvećom vanjskom kopnenom granicom Europske unije. Hrvatska je država koja itekako ovisi o prije svega percepciji sigurnosti, ali i stvarnom stanju sigurnosti
kao turistička zemlja. Svjedoci ste, nadam se da nismo pred kraju turističke sezone, nadam se da će ona još potrajati. Međutim, po svim parametrima, a o tome ćemo govoriti čim se naprave izvješća, ali već sada mogu reći da kad je u pitanju sigurnost Hrvatske, prije svega angažmanom hrvatske policije tijekom turističke sezone, Hrvatska je opravdala onaj atribut da je sigurna turistička destinacija, a to nam je itekakva ulaznica za sljedeću i sljedeće turističke sezone.